Zbogom, zlatna školo. Možemo li ikada reći zbogom stvarima koje volimo? Kada ostavljaš nešto što voliš, osjećaš se kao da gubiš dio sebe. Raf, znaš da ne želim da odeš? Ni ja to ne želim, ali učinila sam ozbiljnu pogrešku. Vratit će me natrag u Anđelgrad. A kako se oprostiti od onih koje voliš? Kada nekog voliš, ta osoba postane dio tebe. Odvajanje od njih je poput odvajanja od sebe samog. Da je nemoguće! Ne mogu vjerovati da ćete samo tako poslati natrag u Supergrad! Kriv sam. Pa je izopćenje najblaža kazna koju si mogu dati. E pa ja to neću dopustiti! Ako te pokušaju izbaciti, učinit će to preko mene, mrtva! Sulfuse! Ha? Profesori nas žele u sudnici. Pozvani smo u predsjednikovu sobu. A to znači da su odlučili kako će nas kazniti. Nakon pomnog promišljanja, donijeli smo svoju presudu. To je to. Gotov sam. Prva se točka dnevnog reda odnosi na turnir svjetla i tame. Nećemo mijenjati svoju odluku. Obje su ekipe izgubile. A zbog toga će dvoje od vas, Anđeo i Vrag, morati otići. To ozbiljno! Koga to planiraju poslati kući? Tišina! Odlučili smo. Prigovori neće biti uvaženi. Nastavite. Oprostite, profesori. Rekla sam da nema prigovora. Rasprava zatvorena. Ne dovodimo u pitanje vašu odluku. Ovo nije prigovor. Recite jasno. Gabe i Miša, što želite? Mi se nudimo. Promijenite odluku. Izbacite nas dvoje. Miša, iznenađuje me što baš ti predlažeš nešto tako plemenito. Očekivala bih to od Anđela poput Gabe, ali ne od tebe. Ne znam je li to plemenito, ali to je prava odluka. Mi smo krivi što se to uopće dogodilo. Dali ste nam zadatak da se brinemo o njima, o Raf i Sulfusu. Mi smo bili odgovorni za njihovo ponašanje i zakazali smo. A oni koji su pogriješili trebaju snositi posljedice. To vrijedi i za Anđelu i za Vragove. Samo predlažem da primijenite staro pravilo turnira i pošaljete nas s kući. Dobro, morate napustiti školu i nikad se ne vratiti. Raf, čini se da je ovo zbogom. Htio sam pomoći. I uspio si. Hvala ti, Gabe. Pozdravi mi Sumporgrad, molim te. Grozan si učenik, ali bistar. Hvala ti, Miša. To mi puno znači. Zaslužio si. Gabe, Miša, molim vas da s mjesta odete. A sad prelazimo na drugu presudu. Kaznu za Raf i Sulfusa. Po tom je pitanju naša presuda sljedeća. Presudu će donijeti izravno visoke i niske sfere. U međuvremenu će Raf i Sulfus ostati u školi s nama. Znala sam, nećete poslati kući. Ali do tada će se njihov položaj promijeniti. Dok sfere donesu svoje presude, Raf i Sulfus će biti prisiljeni nositi ove ograničivače kretanja. Oni će im onemogućiti korištenje njihovih moći, uključujući sposobnost letenja. Ne smijete ni iz kojeg razloga napuštati prostor škole. U međuvremenu će vaši zemljani biti dodijeljeni drugima. Helen i Julija će pripasti Uri. A njen će vraži suparnik biti Gas. Matthew će biti dodijeljen Kabiriji. A tvoja protivnica će biti Miki. I to bi bilo sve. Ovo nije fair. Netko nam je smjestio i znate da je tako. Znamo, žao nam je. Pa učinite dakle nešto, pronađite našeg neprijatelja. Ovo je baš savršeno. Sve je još uvijek ovdje. Brzo pospremi ovu sobu.
Zar ja sam, gospodarice, mogli bi upotrijebiti čaroliju? Naravno da bih mogla, ali neću. Nemojte zaboraviti napisati zadaću. O, čovječe, mislim da sam upravo prespao čitav školski sat. Čini se da je ovo učitelj novčanik. Da provjerim, ima li love? O, da. Sulfuse, moraš mi pomoći, imam problem s Metjom. U stvari nije baš problem, nego više prilika. On više nije moj problem. Da, znam to, ali ti ga najbolje poznaješ. Kako da donese pravu odluku, a pritom mislim na pogrešnu. Ovo je savršena situacija, kao poklon. Pomoću ti, zato što mi je dosadno. Najprije moraš pobijediti Miki u sobi izazova. Nikad me nećeš pobijediti, praznoglava. Nemoj biti tako sigurna. Moj konj isto brz. Možda je, ali ti si dvostruko teža. Smij se dok još možeš, vražice. Let naljepnica. Nije loše, aureolice. Ali ovo nije kraj. Divlji let. O ne, a što sad? Nemaš se čega bojati. Idemo sad, konjiću, naprijed. Moje ćete mase pojesti za doručak. Neka samo probaju. Spremi se, gumeni let. Miči se, zaustavljaš promet. Rekla sam ti da ću te pobijediti. Dobro, osvojila si prvi potez kod Metjua, ali kraj nije ni blizu. Da je jedan dječak baš zbunjen. I treba moje pokvarene savjete. Arakno, pokreni metamorfozu. Zbunjivati i proklinjati. Prolazi! Hej, što to radiš? Ma samo malo treniram. Uno skateboard, druga generacija. Druga generacija? Daska na ovoj stvari je super, ima neovisni ovjes i turbo brze kotače. Molim? Brže od crne smrti? Aha, ova igračka je zakon. Ti si skater, ne? Jesam. Onda ti treba jedan ovakav. Ali koliko to košta? Neka iskustva su neprocjenjiva. Definitivno vrijedi svaki novčić. Divno, kako ću ga sada uvjeriti da vrati novčanik? Pokušajmo objasniti kako će se osjećati učitelj. Molim? Sad kad sam ostala bez mojih moći, svjesnija sam njihove važnosti. Podsjeti ga zašto bi trebao biti odgovoran. Hvala ti. Što bi ja bez tebe? Bojim se da ćeš to uskoro saznati. Ne smiju to učiniti. Previše si nam potrebna. Okej, evo ga. Lula, pokreni metamorfozu. Čuvati i štititi. Angie Town, for whom the moment to grow up is there. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith. Koju želiš, mali, ovu ili onu? Da, ovu. Koliko to košta? $200. Molim? Gdje je sad? Slušaj, mali, nemoj trošiti moje vrijeme ako nemaš love. Ne, čekajte, imao sam novac. Morate mi vjerovati. Čini mi se da ti je ovo ispalo. Joj, super, hvala ti.
Mora da si se grozno osjećao. Ne moraš mi zahvaljivati, samo sam ti vratila ono što je tvoje. Mali, hoćeš kupiti ili ne? Ne, predomislio sam se. Pa gdje je? Gdje sam ga mogao staviti? O, evo ga. Hvala nebesima, hvala. To je bilo savršeno, Miki! Bila si predivna! Čestitajte, Raf, ne bih uspjela bez njenog savjeta. Hvala ti, ali zbog toga se ne osjećam puno bolje. Nemoj se brinuti, Raf. Znaš da je istina na tvojoj strani. Gospodarice, napokon sam završio. Odlično, a sada se makni i ne vraćaj se dok te ne pozovem. Da, gospodarice. Sada je vrijeme da počnemo iz početka. U sigurnosti zidova mog doma, a duboko u svom srcu čuvam najveću žrtvu svog dugog života.